Pandava Nirjala Ekadaši. Iz Brahma Vaivarta Purane. Jednom je Bhimasena, mlađi brat Maharađa Judištire, upitao velikog mudraca Šrila Vyasadevu, djeda Pandava, da li se moguće vratiti u duhovni svijet bez da se poštuju sva pravila i propisi vezani uz Ekadaši post. Bhimasena reče: O veliki, inteligentni i učeni djede, moj brat Judištira, moja draga majka Kunti i moja voljena žena Draupadi, kao i Arjuna, Nakula i Sahadeva, pridržavaju se potpunog posta na svaki Ekadaši, poštujući sva pravila, smjernice i propise vezane za taj sveti dan. Pošto su vrlo religiozni, govore i meni da bi se trebao pridržavati posta na taj dan. Ali, o učeni djede, ja im odgovaram kako ne bih mogao preživjeti bez hrane, zato što kao sin Vajudeve, samana prana, probavnog zraka, glad je nepodnošljiva za mene. Mogu dati velikodušnu milostinju i pravilno obožavati gospodina Kešavu na sve načine sa svim predivnim upačaras, predmetima, ali se ne mogu pridržavati posta na Ekadaši. Molim te, reci mi kako mogu steći iste povoljne rezultate bez posta. Čuvši te riječi, Bhimin djed Šrila Vyasadeva reče: Ako želiš dostići rajske planete i izbjeći paklenske, svakako se moraš pridržavati posta obaju Ekadašija, i u svjetloj i u tamnoj 14-dnevnici. Bhima odgovori: O veliki i slavni djede, molim te poslušaj moju molbu. O najveći muni, pošto ne mogu preživjeti ako ne jedem barem jedanput na dan, kako onda mogu preživjeti potpun post? U mom želucu gori posebna vatra Vrika, probavna vatra. Agni, polubog vatre, silazi od gospodina Višnua preko Brahme, od Brahme do Angirasa, od Angirasa do Brihaspatija i od Brihaspatija do Samija, koji je Agnijev predak. On je čuvar u Nairitijevoj službi. On je jedan od 8 materijalnih elemenata i Parikšit Maharađa vrlo je upućen u ispitivanje. Jednom je ispitao Maharađu Šibi, pretvorivši se u goluba. Agne se dijele na 3 dijela: Dav Agni, šumski požar, Džatara Agni, probavnu vatru u želucu, i Vadav Agni, vatru koja stvara maglu kada se na primjer sudaraju topla i hladna struja u oceanu. Drugo ime za probavnu vatru je Vrika. Ova snažna vatra prebiva u Bhiminom želucu. Samo kad sam posve sit, ova vatra u mom želucu je zadovoljena. O veliki mudrače, vjerojatno bi mogao pozvati samo jednom, stoga te preklinjem, reci mi koji je Ekadaši vrijedan mog posta i koji sadrži sve ostale Ekadašije. S vjerom ću svetkovati taj post u nadi da ću dostići potpuno oslobođenje. Šrila Vyasadeva odgovori: O kralju, čuo si od mene o raznim vrstama propisanih dužnosti, kao što su usavršavanje vedskih svečanosti i puđa. U Kali Jugi se međutim nitko neće pravilno moći pridržavati svih ovih propisanih službenih dužnosti. Stoga ću ti sada reći kako netko može bez velikog napora, uz male strogosti, steći veliku dobrobit i sreću. Srž toga zapisana je u vedskoj literaturi znanoj kao Purane, u kojoj piše da nitko ne bi trebao jesti niti na Ekadaši svijetle polovice mjeseca, 14-dnevnice, niti na Ekadaši tamne polovice, Šrimad Bhagavatam 12.13.12. U Bhagavata Purani nalazi se najbolji dio vedske filozofije, Sara Vedanta Saram, a jasna poruka Bhagavatama je da se treba potpuno predati gospodinu Šri Krišni i s ljubavlju ga služiti. Pravilno pridržavanje svetkovanja Ekadašija velika je pomoć u tom napretku. Zato je Šrila Vyasadeva jednostavno opisao Bhimi
važnost ekadaši posta. Onaj tko posti na ekadaši pošteđen je odlaska na paklene planete. Čuvši Šrila Vjasadevine riječi, sin Vajunov, Bhimasena, najjači od svih ratnika, uplašio se i počeo se tresti kao list na banjanovom drvetu za jaka vjetra. Uplašeni Bhimasena reče: O djede, što mi je činiti? Ja sam potpuno nemoćan i slabo opremljen da postim 2 puta mjesečno tijekom cijele godine. Molim te, opiši mi jedan post koji će mi darovati najveću dobrobit. Vjasadeva odgovori: bez da piješ i vodu, trebaš postiti ekadaši koji nastupa za vrijeme svijetle 14-dnevnice mjeseca Džišta, svibanj-lipanj, kada je sunce u znaku bika, Vrišab i blizanaca Mitun. Prema učenim osobama, taj se dan osoba može kupati i izvoditi ačamana za prati prokšana pročišćenje. Za vrijeme kupanja osoba može popiti samo količinu vode koja je jednaka kapi zlata ili koliko treba da se natopi samo jedno zrno gorušice. Samo se tolika količina vode smije staviti na desni dlan za gutljaj koju osoba treba oblikovati da sliči kravljem uhu. Ako osoba popije više vode od toga, isto je kao da je pila vino, usprkos velikoj ljetnoj vrućini na sjevernoj hemisferi i hladnoći na južnoj. Osoba nikako ne smije ništa jesti, jer i na taj način prekida ovaj post. Ovaj strogi post počinje od izlaska sunca na dan ekadašija, pa sve do izlaska sunca na dvadaši. Ako se osoba pridržava ovog velikog posta vrlo strogo, lako stječe rezultate kao da je svetkovala sva 24 ekadašija tokom cijele godine. Na dvadaši bakta se treba rano ujutro okupati. Zatim, prema propisanim pravilima i naravno u skladu sa svojim mogućnostima, treba dati nešto zlata i vode dostojnim brahmanama. Na kraju pažljivo treba častiti prasadam s njima. O, Bhimasena, onaj tko posti na ovaj poseban ekadaši može steći dobrobiti kao da je postio sve ekadaši tijekom godine. U to nema sumnje, niti će je biti. O Bhima, sad počuj koje osobite zasluge stječe onaj tko posti na ovaj ekadaši. Vrhovni gospodin Kešava, koji drži školjku, disk, topuz i lotos, osobno mi je rekao: svatko bi trebao uzeti utočište u meni i slijediti moje naredbe. Zatim mi je rekao da svatko tko posti na ovaj ekadaši, bez da pije čak i vodu ili jede, oslobađa se svih griješnih reakcija i da svatko tko svetkuje ovaj teški nidžala post Džišta Šukla ekadašija, uistinu stječe dobrobiti svih drugih ekadaši postova. O Bhimasena, u Kali Jugi, dobu svađa i licemjerja, gdje su sva načela Veda zaboravljena ili skroz umanjena i gdje neće biti prikladne milostinje ili svetkovanja po drevnim vedskim načelima i obredima, kako će se onda tamo ljudi pročišćavati? Ali zato će tamo imati priliku postiti na ekadaši i tako se osloboditi svih prošlih grijeha. O Vajin sine, što ti još mogu reći? Ne bi trebao jesti tijekom ekadašija koji nastupa za vrijeme tamnih i svijetlih 14-dnevnica. Čak bi se trebao odreći i vode, nir bez, džala voda, na osobito povoljan dan Džišta Šukla ekadašija. O Vrikodara, istinoljubivi izjelice, tko god posti na ovaj ekadaši, stječe milost kao da se kupao na svim mjestima hodočaša, dao sve vrste milostinje dostojnim osobama i postio na sve tamne i svijetle ekadašije tijekom godine u jednom. U to nema sumnje. O tigre među ljudima,
Tko god posti na ovaj ekadaši postaje zistinski velika osoba i stječe sve vrste blagostanja i bogatstva, žitarice, moć i zdravlje. A u užasnom trenutku smrti strašni Jamaduta, čija put je žuta i crna i koji maše ogromnim topuzom i u zraku vrti mistično paša uže, kojim shvata svoje žrtve, neće mu spriči. U stvari, takva pobožna duša na kraju odlazi u vrhovno prebivalište gospodina Višnua, na Višnu Dutas, gdje dobija transcendentalno lijepo tijelo odjeveno u sjajne žute halje i u kojem u svoje 4 ruke drži disk, topuz, školjku i lotos, sličeći gospodinu Višnuu. Sve ove dobrobiti su zasigurno dobar razlog zbog kojih bi osoba svakako trebala postiti na ovaj vrlo povoljan i važan ekadaši, odričući se i čak vode. Kad ostale pandave čuju o dobrobitima koje se stječu slijeđenjem Džišta Šukla ekadašija, oni će ga odlučiti svetkovati točno onako kako je njihov djed Širavjasadeva objasnio njihovom bratu Bimaseni. Svi će pandave svetkovati suzdržavajući se bilo što jesti i piti, i zato će se taj dan zvati i Pandava Nirjala Dvadaši, to je u stvari Maha Dvadaši. Šrila Vjasadeva nastavi: O Bhišmasena, zato trebaš svetkovati ovaj važan post da bi se oslobodio svih prošlih griješnih posljedica. Ovako se trebaš moliti svevišnjoj božanskoj osobi, gospodinu Šri Krišni, izjavljujući: O gospodaru svih deva, polubogova, o svevišnja božanska osoba, danas ću svetkovati ekadaši bez da pijem i malo vode. O neograničeni Anantadev, prekinut ću post sljedeći dan na Dvadaši. Zatim, da bi se uklonili svi njegovi grijesi, Bhakta treba slaviti ovaj ekadaši s potpunom vjerom u gospodina, potpuno kontrolirajući svoja osjetila. Bilo da su njegovi grijesi jednako veliki kao planina Sumeru ili Mandara Čala brdo, ako on ili ona svetkuju ovaj ekadaši, svi grijesi koje je nakupio poništavaju se i spaljuju u pepeo. Toliko je velika moć ovog ekadašija. O najbolji među ljudskim bićima, mada bi osoba trebala dati vodu i krave u milostinju za vrijeme ekadašija, ako iz nekog razloga ili nečeg drugog ne može, tada bi trebala kvalificiranom brahmani darovati odjeću ili vrč pun vode. U stvari, milost koju stječe darujući vodu jednaka je dobrobiti darivanja 10 miliona puta zlata na dan. O Bhima, gospodin Krišna je rekao da tko god svetkuje ovaj ekadaši treba obaviti sveto kupanje, dati milostinju dostojnoj osobi, mantrati gospodinova sveta imena na džapa mali i obaviti raznovrsna žrtvovanja. Jer radeći to taj dan, osoba stječe trajne dobrobiti. Stoga nema potrebe obavljati nikakve druge religijske dužnosti. Pridržavanjem ovog ekadaši posta, osoba dostiže vrhovno prebivalište gospodina Višnua. O najbolji od Kurua, ako osoba taj dan pokloni zlato, odjeću ili bilo što drugo, steći će vječnu milost. Upamti, tko god da jede žitarice na ekadaši, postaje okružen grijehom i uistinu jede samo grijeh. U stvari, već je postao onaj koji jede pse i nakon smrti patit će u paklenim uvjetima. Ali onaj tko svetkuje ovaj svijeti Džišta Šukla ekadaši i nešto da u milostinju, svakako će dostići oslobođenje od kruga ponovnog rođenja i smrti i odlazi u vrhovno prebivalište. Svetkovanje ovog ekadašija, koji je sjedinjen s Dvadašijem, oslobađa osobu užasnih grijeha kao što je ubojstvo brahmane, pijenje alkohola i vina, zavisti na duhovnog učitelja, zanemarivanja njegovih naredbi i neprestanog laganja. Osim toga, o najbolji među ljudima,
Životama. Svaki muškarac i žena koji pravilno svetkuju ovaj ekadaši i obožavaju vrhovnog gospodina Džalšaju koji spava na vodi i tko sljedeći dan zadovolji kvalificiranog bramanu s ukusnim slatkišima te donira kravu i novac, takva osoba toliko zadovoljava svevišnjeg gospodina Vasudevu da 100 prošlih generacija obitelji te osobe zasigurno odlazi u gospodinovo vrhovno prebivalište. Iako su možda bili veliki grešnici, imali loš karakter ili počinili samoubojstvo i sl. U stvari, onaj tko svetkuje ovaj nevjerojatan ekadaši odlazi u veličanstvenom rajskom avionu Vimana u gospodinovo prebivalište. Onaj tko na ovaj dan bramani da vrč za vodu, kišobran ili cipele, sigurno će otići na rajske planete. U stvari, tko god da sluša o ovim slavama također odlazi u transcendentalno prebivalište vrhovnog gospodina Šri Višnua. Tko god izvrši šrada obred za svoje pretke na vrijeme površine mjeseca zvanog Amavasija, osobito ako nastupa kad i površina sunca, zasigurno stječe velike dobrobiti, ali te iste dobrobiti stječe onaj tko samo sluša ovu svetu propovijed. Toliko je snažan i drag gospodinu ovaj ekadaši. Osoba treba pravilno oprati zube i bez jela i pića svetkovati ovaj ekadaši kako bi zadovoljio vrhovnog gospodina Kešavu. Dan nakon ekadaši osoba treba obožavati svevišnju božansku osobu u njegovom obliku trivikrama, nudeći mu vodu, cvijeće, incense i sjajnu upaljenu lampu. Zatim se bakta treba od srca pomoliti: O Bože nad bogovima, o spasitelju svakog, o Hrišikeša, gospodaru osjetila, ljubazno mi daruj dar oslobođenja, iako ti ne mogu darovati ništa veće od ovog skromnog vrča napunjenog vodom. Zatim bakta treba darovati vrč vode Brahmani. O Bhimasena, nakon ovog ekadaši posta i donirana preporučenih predmeta u skladu sa njegovim mogućnostima, bakta treba nahraniti Brahmane i zatim u miru častiti prasadom. Šrila Vjasadeva zaključi: naređujem ti da postiš ovaj povoljni, pročišćavajući dvadaši na način koji sam ti opisao. Tako ćeš se potpuno osloboditi svih grijeha i dostići vrhovno prebivalište.